Dragi učenici, lijepi pozdrav. Nakon što ste prošli jedinicu računanje s vektorima u ravnini, pogledajte i pokušajte riješiti sljedeći izazov. Stella i Andro preuređuju vrt. Međutim, htjeli bi fontanu iz jednog kuta vrta preseliti na suprotni kraj. Stella gura fontanu silom od 120 N, dok je Andro na suprotnoj strani od nje i fontane i vuče je silom od 180 N. Stellin smjer je 60 stupnjeva od ulaza, dakle od smjera prema ulazu, dok Andro povlači u smjeru 30 stupnjeva od smjera prema ulazu. Hoće li ovim smjerom kretanja uspjeti odvući fontanu na suprotni kraj vrta? Pogledajmo skicu. Uočimo da Stella ima smjer 60 stupnjeva u odnosu na horizontalni smjer koji nam vodi prema ulazu ili izlazu, dok je Andro 30 stupnjeva u odnosu na taj isti horizontalni smjer. Različiti su im intenziteti, a prisjetimo se da je smjer vektora određen pravcem. U našem slučaju je naš pravac određen kutom, to je takozvani prikloni kut pravca u odnosu na pozitivan smjer osi x. Kako ćemo zbrojiti ova dva vektora? Dakle, da bi zbrojili vektore, nacrtajmo pripadajući paralelogram. Po principu paralelograma znamo da je dulja dijagonala zbroj vektora. Međutim, izračunajmo još i kutove paralelograma. Pogledajmo dolje, imamo 60, oduzmimo ovih 30 i ostaje nam šiljasti kut paralelograma 30. Dakle, tupi kut je 150. Prisjetimo se kosinus ovog poučka koji kaže da je stranica, kvadrat stranice nasuprot kutu jednak zbroju kvadrata stranica koje čine taj kut minus dvostruki umnožak tih stranica puta kosinus kuta koji čine te stranice. Dakle, u našem slučaju je to fr, ako smo tako označili rezultantu, na kvadrat jednako s smo označili vektor Stellin vektor, sa a smo označili Andro vektor i kaže s na kvadrat plus a na kvadrat minus 2 apsolutno s puta apsolutno a kosinus od 150 stupnjeva. Uvrstili smo to sve u džepno računalo koje nam je dalo rezultat 84212,297. Korijenovanjem dobijemo da je intenzitet naše rezultante oko 290 N. Dakle, možemo zaključiti da je intenzitet kombiniranih sila Stella i Andra oko 290 N, te su odabrali dobar smjer za pomicanje fontane. Izazov za vas. Gdje bi završila fontana da je Andro vukao prema izlazu iz vrta, a Stella zadržala svoj smjer? Ili, što da je Stella gurala fontanu okomito na izlaz, a Andro zadržao svoj smjer? Skicirajte paralelograme, njihove rezultante i izračunajte intenzitete tih rezultanti. Koji položaj fontane u ovom vrtu biste vi odabrali? Pomognite Stelli i Andru odrediti vektore smjera, guranja i povlačenja, intenziteta zadanih sa Stellu i Andra, kako bi stigli do željenog položaja. Razmislite, kako biste došli do središta vrta? I za kraj, pogledajte dvije sličice koje nam daju odgovor na prva dva pitanja. Ugodnu zabavu u istraživanju
najpovoljnijih položaja fontane.